Poštovani gledatelji, 18. sati, ovo su središnje vijesti za Z1 televizije. Evo što smo izdvojili za vas. Predstavljeni rezultati izbornog kompasa. Do kraja 2025. bit će 100 solarnih elektrana na zagrebačkim krovovima. Pred nama 13. izdanje Noći knjige. Naše vijesti, ali i izborni blog počinjemo anketom. Danas imamo zbroj svih 10 izbornih jedinica. Provela ju je agencija Digital 2X1 i to od 25. ožujka do 9. travnja. Anketno istraživanje pokazuje da u 10 izbornih jedinica HDZ osvaja 54 mandata, SDP 48, Domovinski pokret 21 mandat, Most i Možemo po 5, IDS 3 mandata, Nezavisna platforma Sjever 2, Fokus, Republika, jedan mandat, kao i Richard Enio Meštrović. Dodajmo svemu i da je u ovom anketnom istraživanju mogućnost statističke pogreške 3%, a ankete pokazuju trenutačne trendove. Nenad Matić, predsjednik Zelene liste i kandidat na izborima u drugoj izbornoj jedinici, uputio je otvoreno pismo predsjedniku SDP-a Peđi Grbinu i Zoranu Milanoviću. U njemu, između ostalog, ističe kako je koncept Treće republike neprihvatljiv svim domoljubima, te napominje kako imamo samo jednu Hrvatsku. Neprihvatljivo mu je i da je u koaliciji partner koji je, ne bi li sačuvao svoju poziciju, sve protukandidate izbacivao iz stranke. Aludirajući tako na Krešu Beljaka, predsjednika HSS-a. Mislite li vi, kao vaš koalicijski partner Krešo Beljak, da je UDBA pobila premalo ljudi, pa zbog toga su nastale ratovi od 1991. do 1999. godine? Mislite li vi, kao vaš koalicijski partner Krešo Beljak, ako je Blajburg zločin, onda je zločin i Oluja? Mislite li vi, kao vaš koalicijski partner Krešo Beljak, da je Marko Perković Tomšan smeće fasističko? Mislite li vi, kao vaš koalicijski partner Krešimir Beljak, da treba državne kredite otpisati i da treba naprosto dati moratorij na otplatu kredita? Također, vjerujete li vi, kao vaš koalicijski partner Krešo Beljak, da je bratstvo i jedinstvo sa Srbima naša budućnost? Što stvarno očekujete da ćete dobiti? Pa ne očekujem da ću dobiti ikakav odgovor, jer će se oni dalje baviti Butkovićevom kravicom. Ono što se želio i što bi želio, evo i ovo pitanje koje su govorili o tome, da se razgovara o meritumu same kampanje. Da se razgovara o migrantima, o demografskoj obnovi, o obnovi hrvatskog sela, o proizvodnji hrane, o radnim mjestima koja treba otvarati, o dolasku stranih radnika u Republiku Hrvatsku i da to budu teme koje prevladavaju. Imamo još 5 dana kampanje, ni jedna od tih tema nije došla u fokus javnosti, a s ovim svojim pismom to je jedan očajnički pokušaj nekoga ko je u politici 30 godina da te teme proba staviti u fokus. Vukovarski branitelj je Tomislav Josić, najpoznati po žestokom suprotstavljanju postavljanja dvojezičnih ćiriličnih ploča u gradu heroju, nositelj liste Domovinskog pokreta u drugoj izbornoj jedinici. Pa je upravo u toj jedinici održao konferenciju za medije zajedno sa svojim suradnicima, ali i braniteljima koji se također nalaze na listi. Mjesto konferencije bilo je kod spomenika braniteljima iz Sesveta, a u nastavku pogledajte zašto. Ova neimenovana livada na križanju Zagrebačke i Bistričke u Sesvetama, a u kojoj se nalazi već 27 godina spomenik u čast poginulim braniteljima Sesveta, konačno bi trebala dobiti svoju adresu. Ja bih rekao da se nalazi spomenik, se nalazi nepoznati spomenik, se nalazi u nepoznatom parku. Smatraju da tako velika livada usred Sesveta, u kojoj se nalazi tako važan spomenik za pale hrvatske sinove iz tog dijela grada, ne zaslužuju da ga netko traži po principu da se to nalazi na križanju te i te ulice. 20 godina već pokušavaju nekako dati ime ovome parku, međutim sve vlasti koje dođu ovdje, a imamo razne vlasti koje su do sada bile u gradu Zagrebu, niti jedna ne želi da nazove ovaj park parkom hrvatskih branitelja ili parkom branitelja Sesveta ili kako god već, međutim da to dobije nekakvo ime. Podršku DP-ovcima iz druge izborne jedinice dala je aktivistica Mira Halapa iz udruge Hrvatska žena. Sudjelovali smo od prvoga dana 1997. godine u izgradnji, u inicijativi, prikupljanju sredstava do dan danas. Ako mi ne maknemo vijenac, neće ga niko maknuti. Skupljamo također sve udruge na Cvjetnu nedjelju da se pomolimo za sve koji su
poginuli koji se nisu vratili sa svoga križnog puta za Hrvatsku. Osim problematike neimenovanog parka, veliki je problem, tvrde iz DP-a, i samo uređenje, odnosno neuređenje i spomenika i parka. Niko ne dođe i pokupi te lampaše koji su dogorjeli i te vijence koji se osuše. Znači, to radi udruga, niko drugi se time ne zanima i niko ne želi time da ima posla sa time. Osim u ovoj izbornoj jedinici, odnosno ovom naselju, Josić se osvrnuo i na problematiku neodržavanja, odnosno nepostavljanja spomenika hrvatskim braniteljima i herojima u cijelom Zagrebu pa i Hrvatskoj. To nije samo problematika Zagreba, to je problematika cijele Hrvatske. Znači, mi smo u onome zanosu nakon Domovinskog rata, ajmo napraviti spomenik ovima, ajmo napraviti spomenik onima. Svi su ti ljudi zaslužili da imaju nekakav spomenik, međutim, te spomenike neko mora i održavati. Znači, po meni je, mi u Vukovaru, grad održava, jedan dio pripada koje je ministarstvo preuzelo, oni održavaju, i tako bi trebalo u svakom gradu u Hrvatskoj da bude. A kako se bliže izbori, tako se i zahuktava kampanja, obećanja pršte na sve strane. Stranka Možemo tako je predstavila svoje klimatske i politike sigurnosti, poručivši kako u svjetlu rekordnih globalnih temperatura Hrvatska mora preuzeti proaktivnu ulogu u suočavanju s klimatskim promjenama te postaviti temelje za zelenu reindustrializaciju. Predsjednik socijaldemokrata Davorko Vidović pak rekao je da je borba protiv korupcije nulta tema od koje sve druge priče počinju, te upozorio je da je zbog te pojave Hrvatska od samostalnosti izgubila čak 3 BDP-a. Koalicija Umirovljenici zajedno pozvala je na žurno uvođenje instituta javnog pravobranitelja za umirovljenike i starije osobe kako bi se ta osjetljiva kategorija društva bolje zaštitila od brojnih prevara i prijetnji kojima je izložena. Nositelj liste Domovinskog pokreta u 6. izbornoj jedinici Igor Peternel osvrnuo se na imena ulica u metropoli. Evo što je rekao o ulici Vlade Ranogajca na Jarunu. Ulicu Vlade Ranogajca na kojoj piše sportaš, nogometaš, sudac. Čovjek je možda znao igrati nogomet, međutim ono zašto on ima ulicu je zato što je bio komunistički tužitelj, partizanski kapetan koji je odgovoran za brojne smrti nakon Drugog svjetskog rata, koji je bio komunistički tužitelj i dnevno potpisivao desetke smrtnih presuda, dakle montiranih političkih procesa za nevine, većinom nevine ljude, i samim tim odgovoran je za brojne zločine. Takav čovjek, takav zločinac danas u Zagrebu ima svoju ulicu. Mislim da je to apsolutno skandalozno i da je to zapravo otvara brojna druga pitanja gdje mi danas živimo, kako mi živimo, gdje ide ovo društvo i u vrijeme dok ljevičari proganjaju za dom spremni, a kliču slava Ukrajini, mi još uvijek moramo apelirati na to da ovakve ulice ne postoje. Fakultet političkih znanosti predstavio rezultate prvog izbornog kompasa za nadolazeće izbore. Tko je od građana najviše koristio aplikaciju, oko kojih se tema i stavova slažu korisnici aplikacije, te što je autore u rezultatima najviše iznenadilo, saznala je naša Cvita Bilić. Koja politička stranka najbolje odgovara mojim preferencijama? Puno građana si pred izbore postavlja ovo pitanje. Pomoću izbornog kompasa, jednostavne aplikacije koju je prije 5 dana predstavio Fakultet političkih znanosti, građani u nekoliko minuta mogu saznati što o važnim pitanjima misle pojedine stranke. Predstavljeni su i prvi rezultati, a autore aplikacije najviše su iznenadile rodne razlike oko stavova, koje su najveće u smislu razlike među pojedinih skupina, dakle muškarci odnosno na žene. Žene imaju nešto ekonomski lijeve i liberalnije stave odnosno na muškarce. Naravno, u globalu kad gledate cjelokupni prostor, te razlike nisu toliko velike. Međutim, kad gledamo razlike među podskupinama, spol, dobi, obrazovanje, te rodne, odnosno među muškarac i žena su najveće razlike. A posebno je zanimljiva činjenica da 1/4 naših korisnika je zapravo izjavila da je nikakva vjerojatnost da ona ni u ludilu, što kažu, ne bi dali glas stranci koje izborni kompas
je rekao da su programski najbliže, što je sasvim u redu rezultat. Mi smo očekivali da će biti dio ljudi koji su iznenađeni, jer gledajte, razni su razlozi zašto se nama neka stranka sviđa ili ne sviđa. Možda nam se ne sviđa predsjednik ili predsjednica stranke, možda mislimo da je ta stranka ne znam kakva, koruptivna ili šta god. To je odvojeno zapravo od toga jesmo li mi nekoj stranci programski bliži. Evo i oko kojih su tema ispitanici bliži, a oko kojih baš i ne. Ne bih rekao da se dosta slažu oko građanskog odgoja, primjerice. Ili, ok, ovi strani radnici kao rješenje demografskog pitanja, većina se ne slaže da bi na taj način se trebala rješavati demografski problem. U 5 dana puštanja aplikacije Izborni je kompas ispunilo 140 tisuća građana, mahom visoko obrazovani mlađi ljudi. Može li to doprinijeti njihovom većem odazivu na izbore, ako se pita profesora Čulara? Teško mi je to reći, ne mogu ja to tako jednostavno i jasno tvrditi. Ono što su dosadašnja istraživanja koja su uzimali efekte ovakvih ad hoc anketica, koje kao tipa Izbornog kompasa, pokazale, i to se naknadnim istraživanjima na neki način uspjelo utvrditi, da samo korištenje kompasa je imalo neki, doduše mali, utjecaj i na pozitivni i na odaziv. Ali zato bi po njemu i takav odaziv i efekt među biračima imalo to da političke stranke u svojim provedbi svojih politika budu, kako da kažem, manje kompromisne i konzekventnije. Zapadne demokracije su puno konzekventnije u tom smislu i građani nauče na svojoj koži, ako mi je stranka A, meni je loše, ako mi je stranka B, meni je dobro. I onda on hita na biralište da ne bude stranka. Hoće li građani pohitati na izbore, saznaćemo idućeg tjedna. A Izborni kompas mogu ispuniti do nedjelje u ponoć. U domu za starije osobe Trešnjevka puštena je u trajni pogon sunčana elektrana izgrađena u sklopu projekta Solizar. Tim povodom dom su obišli gradonačelnik Tomašević i njegovi zamjenici. Projekt Solizar za cilj ima povećanje korištenja obnovljivih izvora energije u ustanovama koje su u vlasništvu grada Zagreba. Vrijednost mu je preko 1,1 milijun eura uz 85% sufinanciranja iz mehanizma Europskog gospodarskog prostora. Osim elektrana, gradonačelnik je komentirao još jednu aktualnu temu. Dugo očekivana gradnja suvremene gradske knjižnice i društveno-kulturnog centra Paromlin započinje idući tjedan. Radovi bi trebali trajati 2 godine, a ta prenamjena problem je udrugama koje su ostale bez svojih prostora, a još uvijek nije raspisan natječaj koji bi im omogućio zamjenske lokacije. Radi se na tome da se svim udrugama koje sukladno propisima, jer moramo poštivati i odluke gradske vezano za dodjeljivanje poslovnih prostora udrugama, da se osigura, ajmo reći, adekvatna zamjena. A već se radi na projektu Solizag, kojim su postavljene sunčane elektrane na 8 gradskih objekata. Na 2 lokacijama Doma za starije osobe Trešnjevka, kao i na bazenima Utrine i Jelkovec i Svetice, Jakuševac, Dječji vrtić Trnsko te Klinici za psihijatriju Sveti Ivan, što bi trebalo značajno smanjiti račune, povećati energetsku učinkovitost i smanjiti emisije CO2. U sklopu projekta Solarizacija ustanova grada Zagreba ponosno ističem da su izgrađene sunčane elektrane na oba objekta kojih ima Dom Trešnjevka. I to je rezultat predanog rada i vizije za održivu budućnost. Gradonačelnik je najavio da je pred ugovaranjem još 16 elektrana snage po modelu, da početna ulaganja snosi privatni investitor, a da kasnije postrojenja postanu vlasništvo grada. Dok su do kraja sljedeće godine u planu još i 52 elektrane financirane iz proračuna grada Zagreba putem zajma Europske investicijske banke. Te još je u planu oko 20 elektrana za tržište putem gradske firme Zagrebački sunčani krovi snage oko 4 MW. 100 novih solarnih elektrana kapaciteta oko 13 MW, što je povećanje 20 puta u odnosu na solarne krove koje smo zatekli u gradu Zagrebu kad smo preuzeli upravljanje.
23. travnja očekuje nas 13. izdanje Noći knjige, manifestacije koja promiče čitanje. Tema ovogodišnjeg izdanja je apokalipsa, a zaštitno lice je dinosaur Đuro Načitanović. Koliko su Hrvati načitani pokazat će rezultati istraživanja koji će se predstaviti u sklopu svečanog otvorenja manifestacije. Naši sudionici su na različit način odgovarali na izazov koji smo im postavili. Dakle, zanimalo nas je čitaju li ljudi u izazovnim vremenima i ako čitaju, što čitaju. Pronalaze li inspiraciju u književnosti ili u self-help literaturi, okreću li se znanosti ili pseudoznanosti i u konačnici može li im knjiga u današnje vrijeme koje je opterećeno sukobima, društvenim promjenama, klimatskim promjenima, može li im knjiga biti nekakav ključ za osobnu promjenu, pa onda i promjenu društva u kojemu živimo. Pa ono što smo naučili, odnosno što smo se mi usudili zaključiti je da nema ovakvih manifestacija kao što su Noć knjige, Mjesec hrvatske knjige, da bi Hrvati čitali gotovo ništa, jer su tendencije koje pokazuju naša istraživanja silazne. Znači, Hrvati čitaju sve manje. Mi nastojimo ovakvim akcijama i manifestacijama, a Noć knjige je najmasovnija kulturna manifestacija u Hrvatskom, jer uistinu u jednom vrlo malom periodu mobilizira ogroman broj ljudi, mi nastojimo nekako dati poticaj oživljavanju kulture čitanja i interesu za knjigu. Mi smo zapravo u godini Marka Marulića u povodu 500. obljetnice njegove smrti, 150. obljetnica rođenja Ivane Brlić-Mažuranić, 70. godina otkako su prvi puta izašli Gospodari prstenova, 100. obljetnica od smrti Franca Kafke. I dakle, osim što imamo tu univerzalnu temu Noći knjige, kad je prizma kataklizma, jel? Mnogi su se, osobito škole, vezali svojim programima za obljetnice, osobito one koje se tiču lektirnih naslova, to je naravno Ivana Brlić-Mažuranić, i pokušavali su zapravo upravo kroz prizmu tih književnih dijela napraviti poveznicu sa današnjom krizom, kako je mogu riješiti, kako je proživljavaju, i čini mi se da su to učinili uistinu uspješno. A sada idemo do Muzeja suvremene umjetnosti. Sve do 19. svibnja tamo je otvorena izložba Uzlazno-silazna genealogija, odnosno retrospektiva Tomislava Gotovca. Vodimo vas u kratki obilazak. Toplo i sunčano bilo nam je tijekom današnjeg dana, a sada pogledajmo hoće li se tako nastaviti i sutra. U Zagrebu pretežno sunčano te iznadprosječno toplo. Vjetar slab do umjeren sjeveroistočni, najniža jutarnja temperatura između 9 i 12, najviša dnevna od 23 do 25 celzijevih stupnjeva. U cijeloj zemlji pretežno sunčano te iznadprosječno toplo. Vjetar slab do umjeren sjeveroistočni, na istoku sjeverozapadni. Na Jadranu umjerena jaka podnove lebita ujutro i olujna bura, poslije podne sjeverozapadnjak i jugozapadnjak.
Najniža jutarnja temperatura od 7 do 12, duže obale i na otocima između 14 i 19 Celzijevih stupnjeva. Najviša dnevna između 22 i 26, u Dalmaciji do 28 Celzijevih stupnjeva. Biometeorološke prilike bit će povoljne u cijeloj zemlji, sunčano i stabilno vrijeme. Pozitivno će utjecati na koncentraciju i radni elan. Dobrom raspoloženju i općem stanju meteoropata i kroničnih bolesnika doprinjet će i boravak na otvorenom. U dobrom raspoloženju stigli smo do kraja naših središnjih vijesti. Večernje možete pogledati u 21 sat i 30 minuta. Tako da ostanite naravno i dalje uz naš program. Hvala na pozornosti. Doviđenja.